Dobro jutro, nije kiša stigla, kod nas poluoblačno, rekao bi, čak jutros sa suncem, lijepa jedna crvena zora, jutros kad sam se ustao i mislim da su brojni uživali u toj zori, ako su se probudili tako rano, a i da će uspjeti uživati u ovom danu, koliko sad, koji nekima odgovara ovo toplo vrijeme od, čak, čini mi se, 13 Celzijevih stupnjeva jutros, nekima malo manje obzirom na ovu južinu, a mi ćemo početak ovih informacija reći da se na dobrotvornoj večeri za sigurne korake prikupilo 162 tisuće kuna za razminiranje u blizini ostrova. Razminirano je 17.500 četvornih metara njiva. Rezultati će biti danas predstavljeni na konferenciji za novinstvo, a doći će američki veleposlanik u Hrvatskoj, gospodin Kenneth Merten u Vinkovce, kako bi se uvjerio da je sve u redu i da je sve zapravo sjajno nakon tih prikupljenih novaca. U sklopu stalnog projekta Ljubav uvijek nađe put, Caritas Đakovačko-Osječke nadbiskupije danas i sutra dijeli prvi dio zimnice za građane koji su stradali na poplavljenom području. Ukupno će biti podijeljeno 1500 svinjskih polutki, krumpir, luk, kiselo povrće i sve drugo što ide uz zimnicu. Najveća izložba inovacije u jugoistočnoj Europi, 10. Budi uzor i 39. Inova, održit će se u Osijeku. Riječ je o trodnevnoj manifestaciji o kojoj ćemo sutra malo više. Naime, danas će ocjenjivački sud pogledati malo sve ono što će pokazati kako onima koji će doći na sajam, tako ocjenjivačkom sudu. Mi već imamo svoje favorite i sutra bi ih mogli vidjeti. Pridružit će mi se i gospodin Vladimir Stanić iz Udruženja stanara grada Osijeka. Dobro vam jutro. Dobro jutro vama i gledateljima. Vi ste imali jednu sjajnu akciju koja je završila, ali dobro je doći po ovu brošuru i dalje. U svakom slučaju, Udruženje stanara je shvatilo da otpad nije smeće i na odgovarajući način željeli smo educirati naše građane i time doprinijeti jednom novom odnosu prema otpadu i mislim da smo tu upravo uspjeli. Želim reći da smo od zakonske regulative prezentirali građanima šta sve treba činiti. Isto tako smo im rekli na koji način će se to uraditi, s tim što je Unikom kao gradska firma obavio veliki dio posla već do sada osiguravajući prikladne kante za skupljanje, odvojeno prikupljanje otpada i tako da će Osijek biti jedan od među prvim gradovima koji ima mogućnost da odvojeno prikuplja otpad i da na taj način da veliki doprinos da sirovina jednom od proizvođača postane sirovina drugom, dakle da nema više otpada. Da sve to postane korisno. Da sve to postane korisno. Mi ćemo samo zamoliti našeg snimatelja da pokaže kako se ovdje radi u Osijeku, kako bi najavili zapravo i sljedeće naše javljanje. Riječ će biti o listovima, riječ će biti o grabljanju listova na jedan drugačiji način, ali lijepo se radi ovdje i grad će nam biti čist do sljedećeg javljanja. Hvala gospodine Staniću, čujemo se i vidimo. Hvala na ovom lijepom uvodu. Moram reći samo da se osjećam s ovim ljudima koji se nalaze na poplavljenom području. Mi smo ovdje to prošli, želim da što prije to prođe i da budu sljedeći puta takve brane i takve obalo utvrde da im se to više ne dogodi. Jesen ovdje, lijepa kod nas, vidjeli ste svugdje drugdje u Hrvatskoj pada kiša. Ovdje ćemo uspjeti održati ova lijepa manifestacija. Nikola Faler s nama. Nikola, ja jedino što ti mogu reći dobro jutro. Dobro jutro. Čestitam na ovom land artu, na ovom što si već sad do sad postigao. Ostalo će se vidjeti iza 9 sati, dolaze studenti, jel? Nikola inače akademski kipar, ali se bavi zemljom. Nikola? Tijekom sam godišnjih doba. Dobro. Kako to izgleda, zašto? Kad si se prvi put prihvatio toga? Prvo što sam počeo raditi bila slama. Tata je bio u poljoprivredi, imali smo veliko polje, puno slame i počeo sam raditi strukture od slame. I s time otvorio zapravo knjigu Land Arta. A onda su slijedili snijeg, otputovao sam u Kanadu 2009. Proljeće, ljeto, jesen, zima, sve si obuhvatio. Da, dobro, Land Art projekt 4-godišnja doba. Znači, u proljeće se kose trava, na ljeto radim strukture od pijeska i crteže od pijeska na ovim sprudovima kad drava padne ispod 2 metra. Tu je onda jesen, naravno, grabljenje lišća. Inspiracija su mu bili japanski zen vrtovi i zima, skulptura od snijega. To je s tim se. Slama je zanimljiva, dolazi u ljeto, sve završava vatrom. Da,
Pa slama je izrasla nekako u najveću manifestaciju međunarodnu. Gostuju umjetnici iz raznih zemalja. Ja sam također sa slamom gostovao u čitavom nizu zemalja, znači od Turske pa do Njemačke, Italije i naravno zemalja regije. I najviše možda sa slavom sam možda najprepoznatljiviji, to je nekako najuspješniji projekt. I za nas tamo u 9 sati doći studenti i napraviti nešto slično s tobom. Dobiva gradnje, pa ništa, ja im malo ih čisto usmjeravam što se tiče tehnike, ali slobodna je tema, oni su dano im je da rade što misle da bi bilo dobro, tako da. Dobro, ne dirajte moje lišće, evo ja ću nagraditi Nikolu s ovim javorovim listovima koje sam izabrao, meni su oni fantastični, svake jeseni je skupljam, bez obzira da li nam to treba za školu ili ne, počeo sam kao mali i ne odustajem. Nikola, izvoli. Hvala. Sviđaju ti se? Da, prekrasni su, svaki list drugačiji i jednostavno ja isto nekad stanem i promotrim neki list, točnije ovo mi je baš lijep sa tim zeleno-crvenim smeđim šarama, da. Uživajte u jeseni i u drugim godišnjim dobama. Mi vas pozdravljamo iz Osijeka, toliko poštovanje.